Ja sam odvjetnik Saša Poldan iz odvjetničkog ureda Poldan, Gatar, Dizarević, Višintin, Pomorski iz Rijeke i Zagreba. 20 godina sam odvjetnik, područjem intelektualnog vlasništva, pa uključujući i autorska prava, se bavim cijelo to vrijeme, s različitim intenzitetima, odnosno sad sve intenzivnije upravo radi prakse koja nastaje i brojnosti povreda, odnosno svijesti autora o potrebi njihove zaštite ili bilo kojih drugih nositelja autorskih prava. Kako je danas velika mogućnost kršenja autorskih prava upravo radi postojanja interneta i medija kojim se ti krše, tisak također i svi drugi mediji imaju veliku potrebu za fotografijom, a broj povreda je apsolutno veliki i začuđujuće velik kad se upustite u to pitanje. Mene je začudilo to da je masu povreda nastane zbog loše informiranosti povreditelja. Oni uopće nisu svjesni, oni misle, na primjer, da ako je fotografija, vrlo često sam izrazio na argument, barem u prvom dopisu, da je fotografija na internetu, pa je zato javno dostupan, pa je znači oni mogu upotrijebiti. Druga sfera je povreditelj oni koji to rade namjerno, pa misle da ako puno puta povrede autorsko pravo, a u minimalnom broju postotaka slučaja im se neko javi, da im se još to uvijek više isplati nego da plate sve ono što su upotrijebili. To je otprilike dvije sfere povreditelja. Normalno da ova druga sfera, prva sfera se gubi kad se ljudi upute da je to povreda, a druga sfera se gubi kad se dovoljan broj ljudi javi za pitanjem zaštite. Situacija sa sviješću i brojem predmeta sukcesivno iz godine do godinu raste. Naprijed tako je broj predmeta, sad ne mogu aproksimirati, ali na stotine takvih predmeta u pogledu zaštite autorskih prava u području fotografije. Većina tih predmeta niti ne završi u sudskim postupcima, većina tih predmeta se završi u nagodbama sa povrediteljima, što je jako dobro upravo za one čije su prava povređena. Objavljivanje podataka o uspjehu u zaštiti autorskih prava evidentno povećava svijest svih da ta prava treba štititi. Pa kad u odvjetničkoj praksi imate sve strane medalje, ima se mi situacija normalno da mi se i onaj ko krši javi, ali i u toj situaciji je bolje pravilno procijeniti situaciju, pa onda ići u nagodbu ili ne ići u neku, ne znam kakvu, neosnovanu nagodbu, nego nepravilno procijeniti situaciju, pa onda ići, na primjer, u parnicu, jer će se mnogo više stranci. Da, u svakom slučaju, mislim, u odvjetništvu vam se uvijek javljaju i oni kome su prava povređena i oni koji krše prava.